Pozdrav! Današnja tema nam je usporedni pravci i znak za usporedne pravce. Za usporedne pravce kažemo još paralelni pravci. Pa usporedno i paralelno znači isto. A što to znači, danas ćemo naučiti. Prvo se prisjetimo koliko zajedničkih točaka mogu imati dva pravca. Mogu imati jednu zajedničku točku. Za ta dva pravca kažemo da se sjeku i nazivamo ih ukršteni pravci. Sjetimo se, sjeku li se ova dva pravca? Ako smo rekli da je pravac ravna neograničena crta, tada moramo znati da se i ova dva pravca sjeku. Pogledajmo sada ova dva pravca, njih koliko god da produžujemo na jednu ili drugu stranu, nikada ne možemo naći zajedničku točku, jer je nema. Za takve pravce možemo reći da idu jedan pored drugoga, poput ovih tračnica. Ako idu jedan pored drugoga i nemaju zajedničku točku, nazivamo ih usporedni pravci. Usporedne pravce u prirodi i oko sebe možete vidjeti na stubištu i ako pogledamo ovako istaknuto, vrlo je jednostavno to vidjeti i isto tako primjer gitare i žica na gitari koje su poredane jedna usporedno drugoj. Pa idemo ponoviti. Kako se zovu pravci koji nemaju zajedničkih točaka? To su ova dva pravca, pravac A i pravac B, i njih bih nazvali usporedni pravci, jedan pored drugoga. Taj znak za usporedne pravce pišemo kao dva velika tiskana slova i jedan pored drugog. Čitamo, pravac A je usporedan s pravcem B, i pravac B je usporedan s pravcem A. Kako ćete u svojim bilježnicama danas crtati usporedne pravce i ako će nam to biti tema kroz sljedeće sate, idemo vidjeti kako to odraditi. Ponovno, potrebna su dva trokuta ili trokut i ravnalo. Na papir nacrtaj jedan pravac. Uz desnu stranicu trokuta prisloni ravnalo ili najdulju stranicu drugog trokuta. To će malo ovisiti o tome jeste li ljevak, ljevakinja, dešnjak, dešnjakinja, pa ovisno o tome vjerojatno će biti malih tu razlika. Pa dobro si pripremite ravnalo tako da vam bude i trokute, tako da vam ugodno to bude raditi, da nema nekih poteškoća. Jednostavnije je crtati usporedne nego okomite, to ćemo sada vidjeti. Trokutom ćeš samo lagano kliziti po ravnalu ili trokutu drugom do željenog mjesta. Čvrsto držiš ovaj drugi trokut koji si povukao i povučeš taj paralelni usporedni pravac. Možemo ga nazvati pravac P, pravac T i kažemo pravac P je usporedan s pravcem T i pravac T je usporedan s pravcem P. Znači oni su međusobno usporedni. Vi ćete još u svojim bilježnicama nacrtati ove usporedne pravce, odnosno prepisati ovaj plan ploče. Plan ploče imate na našoj stranici. Pozdrav!